Na današnji dan, 7. srpnja, rođen je veliki književnik Miroslav Krleža, jedna od najznačajnijih i najutjecajnijih ličnosti u povijesti hrvatske književnosti i kulture 20. stoljeća. Kroz svoj bogati i svestrani opus, Krleža je djelovao kao pjesnik, dramatičar, romanopisac i esejist, ostavivši neizbrisiv trag u oblikovanju nacionalnog kulturnog identiteta. Njegova književna djela predstavljaju duboku i slojevitu kroniku povijesnih previranja, društvenih kriza i sudbine malog čovjeka na ovim prostorima. Kroz antologijske zbirke poput Hrvatskog boga Marsa, Krleža je progovorio o tragici i stradanjima hrvatskih vojnika u vihorima Prvog svjetskog rata, dok je u baladama Petrice Kerempuha dao trajan spomenik višestoljetnoj patnji, prkosu i opstojnosti naroda pod tuđinskom vlašću. Kao britak društveni kritičar i majstor psihološke analize, u svojoj glasovitoj glembajevskoj trilogiji razotkrio je propast građanskog staleža i lažni sjaj jedne epohe na prijelazu stoljeća. Njegova prepoznatljiva, eruditska i snažna rečenica podigla je domaću književnost na najvišu europsku razinu. Miroslav Krleža bio je i ostao čuvar povijesnog pamćenja i utemeljitelj modernih kulturnih institucija. Obilježavanjem obljetnice njegova rođenja trajno se prisjećamo književnog velikana čija misao i umjetnička baština i danas ostaju nezaobilazni putokaz u razumijevanju vlastite povijesti i identiteta.